protiv dva puta brojnijeg i neuporedivo bolje opremljenog neprijatelja. Kolubarska bitka je ušla u istoriju ratovanja, kao primjer da se vojska koja je predbija potpuni poraz uspela da reorganizuje i pobedi u poradi ubeđivo na jačeg neprijatelja. Srpska vojska je izbacila neprijatelja sa svoje teritorije, ali joj je ostavio svoj bolest na po epidemiji tifusa u, tifu u Srbiji umrlo je oko 135.000 ljudi, od toga 30.000 vojnika. U bitci na Kolumbari učestvovali su mladići iz Srbije i srpski mladić iz Austro-Ugraske, koji su početku natjena pustili školovanje i stavili se na raspolaganje srpskoj vojsci. Poslati su u vojnu školu u Skoplje, gdje je formirano džakštvo batalje. Kako je srpska vojska imala velike gubice, oficirskom kadru mladići su dobili član Čin Kaplara i iz Skoplje poslali da se bore na Kolubari, iako nisu završili vojnu obudu. Srbija je na oltar otečbine stavila svoju mladost i svoju budućnost. nadalju, platiteljstvo životima i krvlju najvećeg broja. Od 1320, koliko je pošlo, izvlačeno je iz troja preko 800. 1914. godine Austro-Ugranska bražnja konvencija je počinjala stravične zločine u zapodnoj Srbiji. Osmo Karčienski, detčap i vojnik Gabrijel Čomo, obili se celou porodicom, 10 članova, i mali mom se tam trušio srpskoj vojsci. Prašao je Albaniju i postao najvažiji kaplar. Medo arhiv profesor kriminalist Piquet udolž ruta došao jesti 1914 godine da ispita i upozna svet sa zločinama koje je Austro-Ugrska vojska počinila u zahodnoj Srbiji. Sa srpskom vojskom je prašao Albaniju i do kraja života ostao u Srbiji. Njegovo srce je od njegovom želju i urnio od nezunak kajnog čalana. Njemačka, Austro-Ugrska i Bugarska. Komandant Njemačke vojske, August von Mackensen, je rekao svojim vojnicima ma početak nabada na Belgrad. Vi ne polazite ni na italijanski, ni na ruski, ni na francuski front. Vi polazite u borbu protiv jednog novog nekretaja, opasnog, i oštovog. Vi pozite na srpski front i na Srbiju, a Srbiji su narod koji iznad svega voli slobodu i koji se bori i žrtvuje do posljednjeg. Srpska vojska je počela povlačenje na jugu, a posljednjom odbranom Belgrada je komandovao major Rogutin Bilović, koji je svojim vojnicima održao sljedeći govor. Junaci, tačno 15 časova neprijatelja treba razliti vašim silnim ljučom, razliti vašim bombama i bajanetima. Образ Белграда, нашето предстојнице, има да бере свето. Војници, јунаци, Врховна Команда избрисала е наш пук изгројен од Наш пук е жртован за част Белграда и отетовина. Вие немате така да се бринете за своите животи. Они више не постојат. Затоа напред во слава за краја и отетовина. Микезијов школски друг со Војна Академија био Павле Јуришич Штур, Лужички србин, кој од 1886 година прашао из Немеќкио србску војску, во којо ја за време првог светског врата ја генерал и уческовао во свија важни битки на Церов полувар и Солонска su ostali bez odgovora. Srbija je u sebi imao samo cijuga. Bugari su napali Srbiju sa juga i oni mu učili srpskoj vojsci i povlačenje do 15 i dolina Vardava. Srpska vojska je opeću i prizvanila na Kosovu, uništila oruđe koje nije mogla da nosi i pošla preko Crne Gore i Albanije あす 아,